Govorite, dečki. Tržište transfera je užurbano, a danas imamo zanimljive vijesti vezane uz zagrebački Dinamo i važnog igrača Celtica prema talijanskom novinaru Lorenzu Leporeu. Dinamo drži na oku 27-godišnjeg škotskog braniča Griga Talora kojem ističe ugovor sa škotskim prvakom. Na kraju sezone. Hoće li Dinamo znati iskoristiti ovu situaciju? Donosimo vam sve detalje ovih mogućih pregovora i utjecaja koji bi mogli imati na europski nogomet. Ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono kako ne biste propustili ni jednu vijest. Idemo tamo. Tko je Greg Taylor? Greg Taylor je škotski branič koji trenutno igra za Celtic, gdje je bio ključni igrač posljednjih godina. 27-godišnjak je poznat po svojoj dosljednosti u obrani, taktičkoj inteligenciji i sposobnosti da podrži napad kada je to potrebno. Unatoč tome što je veći dio svoje karijere igrao na poziciji lijevog beka, Taylor je također dovoljno svestran da igra na središnjim pozicijama u obrani, što ga čini još vrijednijim za momčadi kojima je potrebna taktička fleksibilnost. Talorova ugovorna situacija. Gregu Taloru ugovor sa Celticom istječe na kraju ove sezone, što ga čini zanimljivom prilikom za klubove koji traže kvalitetna pojačanja bez prevelikih troškova. Činjenica da je Taylor blizu toga da postane slobodan igrač je prednost za Dinamo, koji bi mogao pokušati izravno pregovarati s igračem ili tražiti dogovor sa Celticom za smanjenu naknadu prije isteka ugovora. Interes zagrebačkog Dinama. Dinamo očito želi ojačati svoju obranu za sljedeću sezonu, a čini se da je Greg Taylor idealan izbor u Škotu kao priliku da u svoju obrambenu liniju unese iskustvo, tehničku kvalitetu i vodstvo. Nadalje, Dinamo bi mogao iskoristiti mogućnost da Taloru ponudi istaknutu ulogu u momčadi, što bi moglo biti odlučujuće u uvjeravanju igrača da ode iz Glasgowa u zagrebački Celtic i mogući Talorov odlazak. Na strani Celtica situacija je komplicirana. Klub ne bi volio izgubiti tako važnog igrača bez novčane naknade. Međutim, ako Taylor ne obnovi ugovor, škotski prvak bi mogao biti prisiljen razmotriti prodaju ovog ili sljedećeg ljeta kako bi izbjegao slobodan odlazak sredinom godine. Dinamo će morati djelovati brzo kako bi osigurao Talora. Može se napraviti početni pristup kako bi se procijenio igračev interes za prelazak u Hrvatsku. Istovremeno, Celtic mora odlučiti hoće li igrača zadržati do isteka ugovora ili prije toga pregovarati o njegovom odlasku. Konkurencija bi također mogla biti faktor, jer bi drugi klubovi mogli ući u borbu ako Talorova situacija postane vidljivija na tržištu. Talorov utjecaj na Dinamo. Ako se Greg Taylor doista pridruži Dinamu, donijet će novu dimenziju obrani momčadi. Njegovo iskustvo u europskim natjecanjima sa Celticom bit će velika razlika, posebno za momčad koja se želi istaknuti na međunarodnoj razini. Nadalje, njegova obrambena sposobnost i taktička svestranost mogli bi pomoći Dinamu da postane konkurentniji kako u Hrvatskoj ligi tako a i u kontinentalnim natjecanjima. Dakle, dečki, što mislite o ovom mogućem potpisu? Greg Taylor bi bio dobar dodatak Dinamovoj momčadi, a Celtic bi trebao pokušati zadržati igrača ili prihvatiti pregovore. Komentirajte ispod. Ostavite like, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono kako biste pratili sve najnovije vijesti s transfer marketa. Hvala na slušanju i vidimo se sljedeći put.